Pred nama je veliko finale na Zelandskog prvenstva gdje ćemo se boriti za najveći i najcjenjeniji trofej u državi. Dobrodošli natrag, e, dobrodošli u devet nastavak našeg ultimativnog futbal menadžer izazova. Kao što vi znate, pred nama je veliko finale novozelandskog prvenstva. Igramo protiv Auckland City na neutralnom terenu, iako smo službeno domaćini, ali igramo na neutralnom terenu u Wellingtonu na nacionalnom stadionu. Pred, e sad sam više zaboravio koliko točno tisuća ljudi može stati na taj stadion. 45 ili 35 tisuća ljudi mislim da je brojka 34.500 ljudi može stati na stadion taj nacionalni na kojem igramo ovo finale E sad ono što je zanimljivo za ovo finale je da Aiden Rhodes i dalje ne može igrati, iako ja nisam točno siguran zašto ne može igrati, ako se sjećate u zadnjem kolu e, tog nacionalnog dijela prvenstva, on je također bio suspendiran, ali on kolo prije toga nije dobio crveni karton, tako da mi je čudno zašto on ima dvije utakmice kazne. U pretprošlom videu protiv Auckland Uniteda je on dobio crveni karton i pauzirao je jednu utakmicu, nakon toga ima dva žuta. Jednu utakmicu pauzirao, zašto pauzira još jednu, nisam točno siguran kakve su propozicije natjecanja ovdje, no Aiden Rhodes i ovu utakmicu neće moći igrati. I ono što je e, drugačije u odnosu na sve ostale utakmice koje smo igrali, e, u velikom finalu imamo pravo na 7 zamjena, to je na 7 igrača na klupi, ali i dalje ostaje da samo pet njih može ući u igru tijekom uh, utakmice. Također i dalje ostaje pravilo samo 5 stranaca smije biti u prvih 11, tako da ću ja napraviti istu izmjenu koju sam napravio i u zadnjem kolu prvenstva. Jack Parker će ući na tu poziciju lijevog grila i to će biti ta jedina izmjena u odnosu na naših najboljih 11. Znači Gray, Coleman, Alvarado, Harris, Smith, Craig, Rufer, Galindo, De Jong, Parker i Patrick. Što se klupe tiče ostaju Tandy, Rodgerson, Otman, Oscar, Reis i sad bi još trebali dodati još dva igrača. E, može tu upasti Mekehni koji može pokriti lijevog beka, e, obje stoperske pozicije i obje pozicije centralnih veznih, znači dosta pozicija može pokriti tako da će on upasti na klupu i još jedan igrač za na klupu će biti, ajmo reći na siru, zato što on je zapravo nakon roadca prvo najbolje lijevo krilo pa ako bude trebalo mijenjati u nastavku bude trebalo lijeva krila uvoditi na siru može biti unutra ali kažem ako njega budemo morali uvoditi umjesto Jacka Parkera morat ćemo raditi još jednu izmjenu gdje ćemo umjesto nekog od stranaca ubaciti jednog domaćeg igrača. I to je to što se priprema za utakmicu tiče, idemo na samu utakmicu, idemo vidjeti što će se dogoditi u tom velikom finalu. Kako će završiti rezultatski ovo veliko finale, to je nama i manje bitno. Naravno, bilo bi lijepo osvojiti naslov, no ono što je naš cilj u ovom izazovu je osvojiti lige prvaka na svim kontinentima. Tako da će nama puno bitnija biti utakmica protiv Auckland City-a koji ćemo igrati u play-offu Lige prvaka jer smo mi kao finalisti ovaj kao finalisti euh novozelandskog prvenstva ostvarili učešće i u Ligi prvaka, ali ćemo igrati playoff prije grupne faze, jedni protiv drugih i samo jedan klub će ići u tu grupnu fazu, onaj ko prođe u tu grupnu fazu će automatski biti prvi favorit za osvajanje e, oceanske lige prvaka. I zato kažem bitnije nam je što ćemo napraviti u tom playoffu jer nam je cilj u ovom izazovu osvojiti Ligu prvaka. Novozelandsko prvenstvo bi bio odličan bonus ali samo bonus i Novozelandsko prvenstvo nije nešto oko čega se vrti ovaj izazov. Mogli smo prethodno vidjeti da je Oakland City imao jednu priliku iz slobodnog udarca bio je centar šutno no to je zapravo jedini highlight koji imamo u prvom dijelu. Obzirom da je ovo jedina utakmica koju ćemo imati u ovom videu, mislim da sam trebao ubaciti, to jest namjestiti postavke da igramo na extended highlights. A možemo igrati drugo polovreme na extended highlights, prvo je prošlo sa samo jednim highlightom. Tako je kako je, Arufer ima prvu priliku za nas, to jest prvi korner. Na Alvarada, na prvu vratnicu, no to nije bilo precizno. Inače ja sam rekao da ovaj stadion može primiti 34,5 tisuće ljudi, e, na stadionu je po ovom, po, ovom, po ovom podatku samo 947 gledatelja, od toga 626 gostujućih navijača, gostujućih pod navodnik jer ovo je neutralni teren ali ostalih 300 i nešto je naših navijača i to vam dovoljno govori o tome koliko je popularno novozelandsko prvenstvo. E, Galindo je nešto ozljeđen pa će on izaći ući će umjesto njega Otmana. to nam otvara priliku da umjesto Parkera uđe na Siru e, kao jedan stranac. Što se ostalih igrača tiče Joe Harris 6-1 ocjenano ima li smisla vaditi stopera 6-4 Sam Smith kao lijevi bek i Patrick kao napadač. Ući će Rejš umjesto Patrika, ali će Patrick na desetku, a De Jong e, na napadač tu ćemo isto napraviti izminu, tako da su ova tri igrača iza napadača će biti novi od ove 74. minute, no unatoč tome što smo prebacili na Extended Highlights i dalje smo imali samo jedan highlight u cijelom drugom dijelu, evo ga i drugi u 81. minuti i napravit ćemo penal, naravno. Iz prilike koja zapravo to nije niti bila, mi ćemo napraviti glupost, napravit ćemo penal, Oakland City će zabiti iz 11 terca. Katastrofa, idemo na ofenzivniju varijantu, no pitanje je hoće li nam to išta značiti. Umjesto Krega će ući Oscar, Rodgerson umjesto Herisa, to su to je zapravo tih pet izmjena, tako da više izmjena nemamo. E, prešli jesmo u ofenzivniju varijantu, ali znamo da kako to inače hudo Football biva, kad pređete u ofenzivniju varijantu, pa dogodi se da do kraja utakmice nemate niti jedan highlight, tako da i sada prolazi vrijeme. E, 92. minuta highlight je, ali highlight je na strani Oakland city -a. Imamo još zadnje dvije minute sudačke nadoknade, u 92. smo od 4 minute sudačke nadoknade. Uzeli smo loptu De Jong, na Tiago Rejša, Tiago Rejš. 93. minuta, Tiago Rejš zabija, je li ovo možda čak i njegov prvi pogodak sezone, vjerojatno nije, nešto sam sigurno krivo dolje vidio. Oskar je uzeo loptu De Jong za Tiago Rejša, Tiago Rejš je savladao golmana Auckland city u dvoboju, ajmo reći, 1 na 1. I idemo u produžetke, što se udaraca tiče 10-6 u našu korist u okvir 4-3 u našu korist, Oakland City ima taj, ima bolji expected goals, no to je vjerojatno i zbog toga što su imali jedan terac koji donosi 0.70 i nešto mislim expected goalsa, a ukupno imaju 0.99, tako da je velika, velika većina tog expected goalsa otišla na penal, a penal je došao iz situacije koja je zapravo bila ne baš toliko izgledna, e, tako da Poklonili smo im taj gol, taj penal. Um, ali eto. Um, imamo loptu sada De Jong na Rufera. Rufer u, u prostor za reiša. U kakav je ovo promašaj bio. Ovo reiš ne smije pulati. Ovo je bila prilika da odnesemo pobjedu ili da barem povedemo. Ali naravno kada promašite takvu priliku, onda se dogodi prekid, dogodi se nabacivanje drugu vratnicu i dogodi se da primite pogodak jer to je jednostavno tako. Ponovo smo u zaostatku, 2.1 je 102. minuta i vjerojatno do kraja ovog prvog produžetka neće biti novih highlightova, to je također tako. A odmah drugi produžetak kreće sa highlightom sa centra Oakland City-a, pa da vidimo što će biti ovdje Lee Tade koji se vjerojatno tako ne, ne čita. Smith je izbacio loptu čisto, već mi je izgledalo kao da bi ga mogao pokupiti i dobiti crveni karton. Nastavlja se sa prilikama Oakland city uh, Ovaj ubačaj je izblokiran, no opet će igrač Oakland city doći do lopte. Uh, Lee, Joe Lee uh, stavlja točku na i, rekao bih uh, da nema, nema ovaj što sam gledao da će možda biti. 3-1 je u 109. minuti. Možemo li mi smanjiti na siru? Neće doći to lopte, Romero je to obranio. Romero ispucava naprijed, Alvarado je na, na kratko to otklonio. Rufer za na Nasiru, Oscar do De Jonga. Ovaj vraća do Oskara, pa ponovo De Jong. Siru. brani ponovo Romero. Mi eto sada stvaramo šanse nakon što smo primili ta dva pogotka, no Uh, ne možemo zabiti te šanse i još je 5 minuta do kraja. Evo sada i korner za Oakland City. Da vidimo što će biti iz ove prilike. Gray će pokupiti loptu. Sada je siguran na tim izlascima, no kasno je za to sada. Gray bi trebao to brzo ovaj poslati naprijedno. Čekao je da Jong dolazi do lopte, Thiago Reis da, sada Tiago Reis zabija, ali da je zabio onu priliku kada je bilo na 1-1, to bi bilo puno bolje. Možemo li još ove dvije minute napraviti nešto. Alvarado ima slobodan udarac, Kolman ima minuta sudečke nadoknade. Još je minuta i pol do kraja na Siru do Reisa. Reis! 3-3! Reis! Ne, gol nije. Offside je ipak i nema pogotka. Šteta, šteta, vidjet ćemo sada to ponovo na Siru, na reiša i bio je mali offside. Iako mi je čudno ovdje nema vara, kako se naknadno poništavaju pogodci ako nema vara? To mi je čudno, no ide Oakland City u novi napad i Oakland City je sada postavio točku na i. Šteta, imali jesmo svoje prilike, ali kao što sam rekao, nas puno bitnija utakmica. Mislim da se to igra na dvije utakmice kod kuće i u gostima, to nas očekuje u tom play-offu Lige prvaka za nekakvih dva mjeseca čini mi se. Poraz na kraju 4-2 nakon produžetaka, imali jesmo svoje prilike, imali jesmo i gol za 3-3, no nije se ništa dogodilo iz te prilike, to jest bio je offside. Rezime sezona je poprilično jasan. Drugo mjesto u centralnoj regiji bod iza Wellington Olimpika, drugo mjesto u nacionalnom prvenstvu, dva boda iza Oakland City-a i poraz u velikom finalu od Oakland City-a na produžetke. I, iako to sada ovako grdo izgleda da smo svugdje drugi, ali sjetimo se da smo prošle sezone bili četvrti i da uopće nismo ušli u veliko finale, to jest uopće u drugi dio prvenstva, a kamoli veliko finale i da nas očekuje Liga prvaka, vidjet ćemo što ćemo napraviti tamo, što se tiče te Lige prvaka već smo konstantirali da je Auckland United uzeo Ligu prvaka, a što se tiče novog izdanja vidimo ovdje pod timovima da smo mi i Oakland City osigurali nastup u tom natjecanju i ćemo u playoffu, a što se playoffa tiče da vidimo prošle sezone, 7.3. je bio datum kada se igrao taj playoff, ali igrao se na dvije utakmice, Oakland United i Wellington je, su bili protivnici. 1.3. i 7.3. su bili datumi kada su oni igrali, onda se grupna faza igra u tjedan dana se odigraju sve utakmice i do početka 5. mjeseca se već odigra i finale tako da se ovdje brzo kreću stvari kada je Oceanijska liga prvaka u pitanju. I opet ću ponoviti, taj početak trećeg mjeseca će biti ono što je bitno. Igrat ćemo dvije utakmice protiv Oakland City, a ako pobjedimo idemo dalje i bit ćemo prvi favoriti za osvajanje od Liga Lige Prvaka. Ako ne pobjedimo, tu je ova što se nas i Lige Prvaka tiče za tu sezonu, za sljedeću sezonu priča je gotova. A baš je utakmice Lige prvaka možete očekivati u sljedećem videu kada ćemo se vratiti na Novi Zeland, vratit ćemo se sa i Karorijem i vratit ćemo se utakmicama protiv Oakland city s, kojima smo i, s kojim smo i danas igrali. Umeđu vremenu što se transfera tiče, Holman McCormick će postati naš igrač, to je trenutno je kod nas na probi cijelo vrijeme od kad sam ga potpisao, ali moći će igrati utakmice, Christian Kolman će otići u Italiju u Mesinu, a Scott Midgley će uh, potpisati Western Suburbsa, igrač koji može pokriti sve pozicije u zadnjem dijelu, to jest u obrani. Možda čak i on bude uh, desni bek novi, uh, obzirom da Coleman odlazi, iako mislim da je vjerojatnije da će to biti uh, Indijac uh, Tandi. Osim ako još netko ne dođe, naravno, ovaj to svakako ostaje opcija. A ja se ovdje odjavljujem iz ovog videa, napokon sam uspio snimiti video koji će biti ispod 20 minuta što je svakako pohvalno, e, tako da još ću vas jednom pozvati da se pretplatite na kanal i da uključite zvonca za obavijesti kako ne biste popustili taj video u kojem se borimo za plasman u grupnu fazu Lige prvaka, također lajkajte video i komentirajte video te provjerite linkove u opisu, linkove naših društvenih mreža gdje isto Pogotovo na Facebooku izbacujem e, neke stvari vezane uz ovu karijeru, pa za one koje žele znati više svakako je Facebook mjesto za provjeriti. A do sljedećeg videa i te utakmice dvomeća e, Lige prvaka protiv Oakland City a uživajte i lijep pozdrav!